Od prvog suđenja bivšem premijeru Ivi Sanaderu u spojenim postupcima za predaju INA Mađarima i ratno profiterstvo prošlo je 11 godina. S indignacijom i zgnušanjem odbacujem ove konstrukcije državnog odvjetništva, odnosno USKOK-a, i optužbe da sam ja ratni profiter. Za afere Hypo i INA MOL tada je bio nepravomoćno osuđen na 10 godina zatvora, pravomoćno na 8,5, a onda je Ustavni sud vratio postupak na početak. Afera Hypo za ratno profiterstvo tada je postala odvojen slučaj. Osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 2 godine i 6 mjeseci. Sanader je tako i drugi put osuđen da je kao zamjenik ministra vanjskih poslova 1994. godine prilikom ugovaranja kredita s Hypo bankom u Austriji za kupovinu zgrade veleposlanstva primio proviziju u iznosu od 480 tisuća eura. Vrhovni sud je prije nekoliko dana poništio i tu drugu presudu za Hypo. Kako nema zastare za ratno profiterstvo, suđenje se vraća na treći početak. Vrhovni sud ocjenjuje da je prvostupanjski sud propustio na pravilan način utvrditi na koji način je postupanje optuženika imalo štetnog utjecaja na materijalne uvjete života stanovništva u ratu i gospodarskog potencijala države te drugih imovinskih interesa ili probitaka države u ratu. Sanaderov odvjetnik kaže da navodna korist od 480 tisuća eura nije razmjerna da bi se govorilo o ugrožavanju društva i države. Ne može se govoriti o ratnom profiterstvu, mi smo to od početka tvrdili. Za tim propisom se posegnulo zato da se može goniti nešto što je inače bilo u zastari. Desetljeće na sudu proveo je i nekadašnji Sanaderov ministar gospodarstva Damir Polančec, optužen u gospodarskoj aferi Spice da bi nedavno bio pravomoćno oslobođen. Pravna pobjeda, kaže odvjetnik Anton Obilo, nakon toliko godina Polančecu nije donijela pravdu. Jedino što mogu je tražiti odvjetničke i putne troškove. Nema pravnog osnova da bi oni zatražili neku odštetu od države što su 10 godina bili faktički građani drugog reda. Dakle, oni bi mogli tražiti kad bi dokazali, ali to još ne znam da je iko ikad dokazao, da je on trebao dobiti dobar posao, dobar ugovor i da je baš zbog ovog postupka nije dobio. Najveća korupcijska afera Fimi Media trajala je 9 godina, a trenutno najveća gospodarska afera Agrokor već traje 5 godina. Novinarka koja prati pravosuđe kaže, među sucima i tužiteljima događa se negativna selekcija, a političke volje za rješavanje problema nema. Da svako malo u mreži hrvatskog pravosuđa imamo nekoga iz visoke politike i naravno da mu ne odgovara da se bilo što kvalitetno i brzo riješi. Sjećam se dakle slučaja jednog hrvatskog ministra koji je rekao da nikad ne bi glasao za izmjene Zakona o kaznenom postupku, da je znao što mu one zapravo donose. To govori, ja mislim, sve o političarima koji te zakone donose. Znači, čovjeka apsolutno nije pročitao, a onda se debelo popiknuo na njega. Vladajući tvrde da provode reformu pravosuđa. Jedna od novosti je uvođenje roka od 3 godine za prvostupanjsku presudu u parnicama. Novi predsjednik Vrhovnog suda Radovan Dobronić poručio je da su takve izmjene zakona dio pogrešne dijagnoze koja neće dovesti do izlječenja pravosuđa. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.